ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Prijestolje mudrosti, moli za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, sve vas pozdravljam. Na novo krećemo pet meditacija. Slijedimo Isusa Krista, to je i naslov na prve naše meditacije. U kalendaru se vraćaju blagdani, imendan, rođendan, ali od jednog Božića do drugoga, od jednog Uskrsa do drugoga, tako isto sa rođendanom i sa imendanom, mi smo sve više i više bliže Gospodinu. Ne mislim godine, nego u duhu, u moralu i u vjeri. Znači, ovo zato služi da iz godine u godinu malo i intelektualno budemo bliže s Isusom Kristom zajedno prema nebeskom Ocu. Idemo i u duhu bliže, jer i ovo je vrlo dobro obraditi, ali rekao sam da od ovoga je daleko vrijednije što činimo u životu. Znači, ono što ostvarujemo dobro, to od ovoga je daleko dublje. Naša meditacija je danas Lukino evanđelje, 9. poglavlje, 57. redak do 62. Svi poznajete ovaj tekst. U ovom dijelu 3 puta spominju glagol slijediti. Jedan put Isus poziva slijedi me. 2 puta prije njegove izjave i poslije nepoznati govore slijedit ću tebe. Dvojica postavljaju uvjete. Slijedit ću tebe samo da pokopam svoga oca. Slijedit ću tebe samo da se oprostim od ukućana. Zato su bez imena, jer svačije ime se može uvrstiti umjesto onoga jedan ili neki. Veoma je važno da mi ne slijedimo neku ideologiju, ideju, napisani pamflet, nego kako je tu rečeno, sasvim konkretno jednu osobu slijedimo, Isusa Krista. Zato mi nikad nismo ideologija. Ne slijedimo ideju, nego osobu. To je egzistencijalno sasvim drugo. Znači, ne slijedimo političara, svijet koji je kreiran po vijestima novinara, zato znam zamoliti da iza ovoga nemojte upaliti vijesti, jer ovo će nestati, a vijesti će bombardirati naše osjećaje i svijest. Ili ona neizmjerna primitivnost, kada netko na internetu slijedi nečija nerazumna djela i ponašanje. Ima i toga. Ići stopama Isusa znači za onoga koji je pozvan, ti slijedi mene, unaprijed određene misli i djela. Mi ne tražimo nešto negdje u mraku. Pred nama ide Isus Krist i gazi stazu. To znači da mi sa sigurnošću idemo naprijed, a ne tako da se nailazimo na nekakvu prašumu, pa onda ne znamo gdje kamo krenuti. Misli se u moralu i u vjeri. Prvi redak ovako govori, dok su putovali, jedan mu se na putu reče, ja ću te slijediti kamo kud pođeš. Biti na putu, ovdje se misli doslovce. Čitavo čovječanstvo pak ne može tako biti na putu, ima i dublji smisao. Biti na putu prema nebu u našem konkretnom životu. Drugačije u našem ponašanju. U onim duhovnim, intelektualnim, moralnim vrednotama što je Isus pokazao u Izraelu. Konkretno, živio je za drugog čovjeka. To je sadržaj onoga slijedit ću te bilo gdje. Vjernik ima pravo oblikovati svoj život, ali, na primjer, nema pravo ostaviti roditelje, djedu ili baku, braću ili sestru, prijatelje, nikako onda
kada to osjeća kao teret, ali su ti potrebni pomoći. Nemamo pravo moralne zakone preoblikovati na svoj kalup da bi stvorio sebi neki lažan svijet. Ko prati Isusa ne živi za sebe. Ima pravo braniti svoj život, čak i posjed što posjeduje. Ali nema pravo ostaviti onoga koji pati ili je u nekakvoj oskudici. Bilo gdje ideš. Vidite, nisu okolnosti bitni, nego kako ulazimo u tu situaciju. I Isus je ulazio u različite situacije, vrlo neugodne. Na kraju i na križ mora otići. Ali u tu situaciju unio je svoj božanski život i osobu. Zato i mi se nalazimo ponekad u takvoj situaciji što bismo zaželili, ne? Kreiraju drugi tu situaciju. Nastade nekako nešto. Ali u tu situaciju koja je nama nepoznata, barem na početcima, tamo unosimo svoj život, svoj svijet. Mogu reći naše osjećaje, naš intelektualni svijet, našu molitvu, čitavu osobu. I tamo pokušavamo biti svjetlo, mada je možda ta situacija pravi križ. Moramo primijetiti da ova osoba nije postavila nikakav uvjet. Nije rekla ništa, samo mi ovo ostavili ono, slijedit ću te svugdje. Čovjek je kadar bezuvjetno dati sebe Isusu. Znači, ne smemo biti cinični. Da ja ne ili onaj drugi, ima ljudi koji su dali sebe bezuvjetno. Maksimilijan Kolbe, znamo njemu, znamo Svetog Franju, Majku Tereziju, a onda ima možda i u našoj ulici neko tko onako pomaže drugim ljudima. Pomaže i stoji tamo ako treba i onda je lakše onome kod koga je kucao taj čovjek i ulazi. Znači, ne treba nekakvo mučeništvo. Dosta je izvršiti svagdašnje dužnosti i onda smo dali sebe. Vrlo je zanimljivo da Nazarećanin nije pohvalio ovoga. Ovo je ozbiljan problem. Čovjek koji daje sebe zaslužuje pohvalu, da je dobar. Možemo pitati što se dogodilo sa ovim. Moguće je da je ostao u blizini Isusa kao jedan od onih 70 učenika, ali u njemu konkretno nemamo ništa. Učitelj pak zato nije odgovorio konkretno njemu, jer je htio nama dati odgovor. Odgovor pak pokazuje posljedice onoga kada netko slijedi Nazarećanina. Ovi nisu rezultati života, nego zbog dosljednosti nastali otpor prema vjerniku. Ko slijedi Isusa, u nekim situacijama će otići na križ, jer poštiva i pomaže brata. No rezultat je uvek radost, bogatstvo, ispunjenje savjesti sa mirom. Rezultat je na kraju vječni život. Saslušajmo šta je Isus odvratio. Isus mu odgovori, lisice imaju jame i ptice nebeske gnjezda, a sin čovječi nema gdje nasloniti glavu. Nazarećanin spominje dvije vrste životinje, lisicu i ptice. Ovdje doslovce na njih misli. Drugdje lisica, na primjer, primjenjuje se na Heroda, to jest na čovjeka. Lisica kopa sebi jamu. Na grčkom ta riječ može označiti i ljudsko prebivalište. Najjednostavnija kuća, još i u srednjem vijeku, bila je jama pokrivena granama, lišćem protiv nepogoda vremena, plus jedna vrata. Tamo su stanovali najobičniji ljudi. Isus kaže da njemu ni to nije obezbeđeno. Ako hoćete gnjezdo je otvoreno, ne? Pada kiša,
oluja, vihor i tako dalje, nije sigurno. Ali nema ni ono što ima i lisica. Ako uzmemo doslovce, onda učitelj nije rekao istinu. U Kafarnaumu je imao kuću, tamo je boravio najduže. Ima je puno dobrohodnih prijatelja koji su ga primili čak sa 12 apostola. Ako pročitamo Lukino 8. poglavlje, tamo bogate osobe pomažu njega. Imao je kuću. Onda o čemu je govorio pored kuće što je posjedovao? O ovome. Ko slijedi njega, ne može nasloniti svoju glavu na ovosvjetovne stvari. 3 poglavlja dalje objašnjava: dušo, imaš mnogo dobara u zalihi za brojne godine, počivaj, jedi, pij, uživaj. Isus doslovce imao je gdje položiti svoju glavu. Po načinu življenja pak ne. On nije pratio konvencije društva, što se često pojavljuje i u vjerniku kao kušnja. Tako se ponašati kao drugi, onda se napreduje, onda nam je dobro, imamo priznanje. Svatko ima pravo sebi osigurati čak i materijalne stvari, ali to ne može biti cilj života. On nije dao svoju glavu u jaram društva, gdje samo malo njih se izdižu po ljubavi prema bližnjemu. Znači, u prenesenom smislu je rekao da nema gdje položiti glavu. Ima nešto važnije. Time što daju ne toliko novac, nego sebe, time ljudi daruju drugima sebe. No uskrsli u ovoj konkretnoj situaciji ograničeni od okolnosti. Iza ovog dijaloga, vjerojatno nekoliko mjeseci, iz korijena se mijenja situacija Adama. Zašto? Da dogodilo se ono s njim, o čemu znamo svi u Jeruzalemu. Muka, smrt, križ, uskrsnuće. Poslije toga nešto drugo se događa nama. Tu promjenu će donijeti uskrsnuće, u kojoj Isus sebe daje nama. I sad krećemo od početka da bismo razumjeli šta to znači da nema položiti glavu gdje, u toj konkretnoj situaciji, i da li je to istina tu, u ovoj sali, u našoj situaciji, kada već živimo posle Uskrsa. Od osnivanja Euharistije na nedeljnoj misi božanski poklon primamo. Ostvaruje se jedinstvo između čovjeka i otkupitelja. Govorili smo o savezu. Pravi savez događa se u pričesti. Ja i Bogo čovjek, u istoj osobi. Očeva nakana je bila da njegov sin bude zauvijek sa vjernikom ovdje na zemlji. I ovo pamtimo. Od posljednje večere na svakoj beskrvnoj žrtvi gdje primamo sakramenat, Isus ima gdje nasloniti ili položiti svoju glavu. Adam je ona crkva, kako spominje sveti Pavao Korinčanima 3.16, zar ne znate da ste vi hram Božji, gdje sin čovječi ne jamu nalazi, niti gnjezdo ptica, nego sveti hram čovjekova srca. U tim okolnostima što smo čitali, on je morao to reći. Znali su o čemu se radi. Ali i poslije mi moramo usporediti situaciju posle uskrsnuća sa onim što je prije uskrsnuća. Moramo našu situaciju gledati. Ovo vrijeme je sada nama jako važno. To znači da Isus od uskrsnuća ima mjesto gdje da položi svoju glavu. A to je vjernik, njegovo srce. Tamo nalazi svoj mir. Bilo kada čitamo ovaj dio Lukinog evanđelja, trebamo znati da uskrsli u katoliku može i hoće nasloniti svoju glavu,
to je naći sebi pravi dom. To će učiniti pri svakoj pričesti. A posljedica pak je da moramo posebno paziti što to on nalazi u nama. Ako dolazi gost, onda pazimo kako će izgledati kuća. Ako dolazi nama, onda pazimo na to što se nalazi u našoj duši. Nek ne bude nereda, nego dobra volja, spremnost na pomaganje, opraštanje, savjestan rad, molitva. I, opet ponavljam, ne moramo biti cinični. On nalazi ovakve vjernike i u onima koji moraju otvoriti vrata ponekad ispovjedaonice. On prihvaća nas ovakvi, samo da budemo dobre volje. I cilj svega je, cilj očeve volje, da njegov sin nađe dom u nama, da tamo položi svoju glavu. To jest, da tamo živi i da živi zajedno sa vjernikom i da ostvaruje divna djela zbog kojih smo ovdje poslati na ovu zemlju. Evo vidimo da ovaj tekst, svaki tekst Evanđelja, Isusov život i naš život trebamo promatrati u cjelini. Ne samo u onom povijesnom kontekstu, i onda će se pokazati realno da je otkupitelj našao svoj dom u dobrom čovjeku. Ovo je jedna od Božjih poruka koju moramo odavde ponijeti sa sobom. Znači ne dvojiti se, nego čvrsto vjerovati da je u meni našao svoj dom uskrsli. Zatim držimo čisto našu nutrinu, da Isus nađe nama uvijek sjajan dom. Ovo je bio prvi dio, susret sa jednim nepoznatim koji je rekao: slijedit ću tebe. Sljedeći susret, 9:59 do 60, a drugome reče Isus: slijedi me. Ovaj odvrati: dopusti mi, Gospodine, da najprije odem i u Oca ukopam. Neka mrtvaci, reče mu Isus, ukopavaju svoje mrtve, a ti idi. Pamtimo ovo, ne kaže slijedi me drugi puta, nego ti idi i navješćuj kraljestvo Božje. Isus ovako poziva svoje apostole: slijedi me. Tu je isto napravio. U ovom drugom slučaju Nazarečanin je inicijator. Čovjek je bez imena, znači mi pripadamo onima koji su pozvani, to jest svima govori. I meni, slijedi me. A onda kaže: idi i čini ono što trebaš. Znači nisu svi pozvani da idu doslovce u ono vrijeme kao apostoli iza Isusa, nego idi kući pa tamo radi nešto. Znači u moralnom smislu, u vjerskom smislu činiti i napredovati. Tamo gdje smo zasađeni. Ovaj čovjek daje odgovor gospodinu života. U antičkoj kulturi, na primjer, nije se moglo ustati svojevoljno od stola ili jednostavno pozdraviti i udaljiti se. Ovo je trebala dozvolu gospodara kuće. U originalnom na grčkom kaže: okreni me natrag, pošalji me natrag. Taj nepoznati moli Isusa da mu dozvoli da se vrati. Znači, gospodar je imao vlast nad gošću u nekom smislu, nije se moglo ustati, nego zamoliti da me pusti natrag. Isus pušta ga natrag. Znači, onome kako je na početku rekao slijedi me, to se odnosi na moral i na vjeru. Idi u svom životu za mnom. Ne doslovce, kao 12-torica, da idu za njim. Nešto je slično onome što su iskusili oni koji su bili u vojsci. Tamo su morali reći uvijek: duže kapetane, dozvolite da se udalji. Nije se moglo udaljiti samo tako. Znači, ovaj traži dozvolu da otiđe i dobija dozvolu. Najprije da odem i da pokopam oca. To je pobožna radnja i bila je vjerska zadaća. I danas je tako, u svim kulturama.
Mrtvac mora se sahraniti. Iz ovoga već možemo razumjeti da Isus ne govori protiv pijeteta prema roditeljima sa strane djece, niti protiv sahrane. To je normalno što je tražio. On koristi hiperbolu, jednu preuveličanu izjavu, čemu moramo naći smisao. Potiče na istraživanje. I šta je mislio Isus reći? Pusti da mrtve sahranjivaju, misli se mrtve. Kako može biti mrtav onaj koji pokopava nekoga? On je aktivan, živ, jer radi, kopa ili nešto drugo čini. Pomalo već počinjemo razumijevati ono što je u prenesenom smislu. Po Isusu je onaj mrtav koji misli da taj član obitelji koga sahranjuje jest mrtav. Onda je i onaj mrtav koji njega pokopava. Tko prati Isusa, taj zna o bližnjima i daljnjima članovima obitelji koji su pokopani, da su živi. Jer Bog nije Bog mrtvih. Kada učitelj kaže slijedi me, onda nikada ne možemo misliti na smrt, ni onda ako doslovce umiremo. To nije lagano, ali to traži od nas. To je pozitivno nešto. Jedino pravo imamo na to misliti da je Isus živ u nama, u našoj duši, gdje je našao sebi dom. Pa položio je glavu u mene u pričesti. Pazite, to se dogodilo pri krštenju, ali pošto je krštenje daleko, 20, 30, 50, 70 godina, onda ja se uvijek pozivam na pričest. Jer to je prezentno. Svaki mjesec, barem 4 puta, ili na svakoj svetoj misi. Znači, moramo ono uzeti što je sada prezentno, to je živo. I na to koncentrirati se da je u meni položio svoju glavu. I zbog toga posjedujem večni život. Ponavljamo, na to imamo jedino pravo misliti u teškim bolestima i onda ako umiremo. Tu vježbu treba početi sada. Treba je početi prije. I meni, i vama, i svima drugima. Da kad dođe taj trenutak, da znam, ja ne umirem. Ja prelazim. Život se mijenja, ali se ne uništava. Tko ne vjeruje u Isusa, u izvoru života, taj sahranjuje svoga oca, majku, kao mrtvoga, jer u njegovom uvjerenju su mrtvi. I kao posljedica ovoga, i on sam je mrtav. Ovo je htio reći Isus. Ali malo onako uveličano, pusti mrtve. A onda ga je poslao natrag. Idi. Znači, ali htio je naglasiti, nisu tvoji mrtvi, nisi ni ti mrtav. Ako su pak mrtvi tvoji, onda si i ti mrtav. Još kuca srce, dišemo, ali čovjek je mrtav. Isus želi od onih koji ga slijede da ni sebe, ni drugoga ne drže mrtvima. Naročito ne moralno mrtvima. Ako Isus u našoj duši nalazi mir iz nedelje u nedjelju po pričesti. Ovo potvrđuje i ono, ti pak otišavši, ovaj grčki original, ti idi, šalje ga. Nepoznati čovjek može ostaviti učitelja, ne treba ga doslovce slijediti, nego kada otiđe i sahrani oca, neka onda navijesti kraljevstvo Božje. Učinit će taj žalostan čin. I onda, iza toga, u tim osjećajima, izvoli navještati kraljevstvo Božje. Vidite, puno traži, ali to je jedino rješenje. I on je pokazao da je to rješenje u svom uskrsnuću. Ali kad smo u teškoj situaciji, moramo shvatiti da ta situacija, ako može se tako reći, samo je jedna strana medalje, a druga strana medalje je uskrsnuće. Taj čovjek živi. I onda, ako sam ja osobno morao sahraniti tu osobu.
Neka navijesti Isusa, izvor života. Nazarećanin ga je ostavio u onoj sredini gdje živi. Slijedi me. A posle kaže, idi, ali slijedi me u moralu, u vjeri. Ti ideš kući, ali tvoj otac živi. I onda, ako ćeš ga sahraniti. Nek tamo bude navjestitelj kraljestva Božjega. I onda kada cure suze i kad je srce žalosno. Znači, moramo nadvladati, vježbati, da nadvladamo te situacije, kad smo zbilja žalosni, curi suza, da nadvladamo sa svjetlošću uskrsloga. Moramo naučiti. Ne zbog sebe, nego zbog drugih, koji će gledati nas, kako se ponaša taj čovjek koji vjeruje u Isusa Krista. Prihvaćaj, žalosni smo i zbilja pun suza, oči su puni suza, ali poslije, kad govori, kad radi nekoliko dana, tjedan, 2, 3, vidi se da ide dalje sa svojim Kristom. Ovo je jako ozbiljno. Znači, ponekad tekst moramo staviti pod mikroskop kako bismo vidjeli sadržaj. Vjernik nije mrtav, jer u njemu je naslonio glavu otkupitelj u svakoj pričesti. Ni njegovi nisu mrtvi, ni onda ako ih ispraća pred nebeskim Ocem. Evo, znači, jedan zadatak za korizmeno vrijeme, razmišljati već o onima koji su otišli pred nama, kako žive. Možete koristiti fantaziju. Znači, ne preporučava se prepuno, ali to da živi i sa Kristom živi, evo, toga nema nikakvih odstupanja. Znači, ovo preporučuje ovo evanđelje. I ovom čovjeku slijedi me, ali onda posle može ići kući, ali u svom moralu i vjeri samo mene slijedi. Idi za hranu svoga oca, ali navješćuj kraljevstvo Božje. Unatoč tome što si doživio kao teškoću. I dolazi treća scena, zatim ćemo neki drugi, ja ću te slijediti, Gospodine, ali najprije mi dopusti da se oprostim sa svojim ukućanima. Treći čovjek se javlja sam, ja ću te slijediti, no dao je uvjet, ali najprije. Ovo najprije smeta Isusu. Pa on je prvi. U toj sredini njegova konkretna osoba. Nama pak bližnji. Koliko učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni ste učinili. Kada analiziramo evanđelje, onda moramo uvijek imati pred očima okolnosti Isusovog vremena u Izraelu i onoga što je poslije odlaska u nebo. To jest onoga u čemu mi sada živimo. Naše vrijeme je barem tako važno kao što je ova scena što se dogodila tamo u Izraelu. Još više i živimo iza uskrsnuća. Moramo toga se čvrsto držati. Ovdje nije riječ o velikoj stvari, samo oprostiti se sa ukućanima. Slijedi odgovor, unaprijed kažemo, mi i Isusu nama, mi zajedno ni od koga se ne opraštamo. Moramo se ponašati sasvim suprotno. Moramo biti pored člana obitelji, poznanika, prijatelja, suradnika. Ni Isus ne reagira ono da se oprostim. Ne smijemo ostaviti nikoga, naročito ne u moralnoj podršci. Onda pak što je htio reći sam Isus? Židovsko slikovito razmišljanje ne odgovara uvijek svijetu modernog čovjeka. Ovi zadnji shvaćaju doslovce i to sugerira obeshrabrujuće stvari. Isus pak nije osoba koja širi oko sebe strah, nego mir nalazimo u njemu. I evo njegov odgovor, zadnji redak. Isus mu odvrati, nitko tko stavi ruku svoju na tlu, te se obazire natrag, nije prikladan za kraljevstvo Božje. Šta je htio ovim reći, ovom nepoznatom čovjeku, to jest nama? Tko stavi ruku svoju na plug. Plug označuje rad, napor, po kojem se obrađuje zemlja i pretvaraju nju prikladnim da se sije sjeme i da donosi plod.
Kod Isusa plod života što se očekiva od Boga, izgrađenu vjeru i moral. Gledajući našu realnost, svako od nas već drži ruku na plugu, krenuje na put u svom životu da stvara. Od krštenja, tamo malo dijete nije svjestan, ali dijete od 7-8 godina već drži ruku na plugu kako se ponaša prema baki, djedi, prema roditeljima, braći i sestri. On već stvara. Ruka je na plugu. Radi, obrađuje sebe, obrađuje i druge. Problem dakle nije ovome, nego onome te se obazire natrag. Znači, nikad ne možemo shvatiti ovo evanđelje da li je naša ruka na plugu ili nije. A toliko smo radili samo da izvršimo svoje dužnosti, sigurno da je naša ruka tamo gdje treba da bude. Nigdje drugdje. Obazirati se natrag, to je problem. Glagol se nalazi u participu, u grčkom. Nije riječ o tome da se jedan put, dva puta pogleda natrag. Tekst pokazuje na kontinuiranu radnju. Ako je netko krenuo orati, a stalno gleda natrag, da li će brazda biti ravna, ispravna? Ovdje sam pogrešio, bit će, jer mora gledati natrag, ne? Barem sam tako vidio sa traktorom, ne? I onda gleda se natrag, ne znam kako sa modernim sredstvima, jel? Znači, ali ako se ne vidi, to jest ide naprijed i gleda pred sobom red, jel? Onda je to ispravno. Ako gleda natrag, onda će traktor skrenuti lijevo ili desno. Nešto modernije, to je pametnije, ako stavimo ruku na volan i neprestano natrag gledamo, a vozimo naprijed, veoma je opasna akcija sa naše strane. Isus ne govori o ovom konkretnom čovjeku. Njegova ruka je na plugu i naša je na plugu. I unatoč našim grijesima je na njemu. 90% sigurno je to na plugu i radimo ono što treba. Učitelj želi usmjeriti naš pogled na to da ako smo s njim počeli orati, onda nemojmo skrenuti s nekim drugim gospodarem u duši, lijevo ili desno. Sa gospodarem koji se zove novac, moć, uživanje, alkohol, sa bilo kojim subjektivnim kraljem u duši. S njim treba i s njim se može jedino donijeti plod života. Dobre i plemenite plodove ovdje na zemlji. To je potrebno da imamo to, da znamo prikazati nebeskom Ocu. Nešto drugo, indirektno u pozadini. U ovom tekstu kaže se i to, da ako je netko nešto zlo napravio u svom životu, ne treba gledati natrag. Ako uskrsli u svakoj pričesti nasloni ili položi svoju glavu našoj nutrini, nalazi svoj dom, onda samo naprijed se smijemo gledati. Ne bavite se time što je bilo tako dalje. Pa predamnom je jedna staza, Isus ide naprijed, tamo mogu napraviti dobre stvari. Taj desni razbojnik, mogao je to reći i onda, da se kajem. To je moja radnja. Njegova ruka je bila na plugu. Znači, kajao se. Ima ih možda sat vremena, pola sata, ne znam koliko, znači, to je bila ruka na plugu. Radio je. Kajao se. Ali ovaj je rekao, još ćeš danas sa mnom biti u raju. Ako uskrsli u svakoj pričesti, znači je s nama, onda ne gledamo natrag. Idem dalje ostvarivati stvar. Sasvim je siguran onaj put koji slijedimo, jer ne kaže idi naprijed, pa kroči put, nego ti slijedi mene. I to ima ogromnu snagu. Znate, Napoleon dok je bio oficir, onda je vikao za mnom. I imao je velike uspjehe. Birali su ga i za cara. A kad je postao carem, onda je vikao naprijed. Onda je već njegov život bio malo važniji od običnog čovjeka. I onda je na kraju izgubio bitke. On ide naprijed i pred nama se nalazi izgažena staza.
Nas nisu bacili u neku džunglu da sa snalažljivošću, sa našim molitvama, sa mačetom naše volje probijamo se nekako naprijed u anarhiji ovoga društva. Ne. Kršćanin ne traži put, već ima put i hoda za Isusom. I ako je već netko bio u stranom gradu i zamolio taksista da ide naprijed u odgovarajuću ulicu, ovo je prije GPS-a, znači neki su možda iskusili, onda zna kako se pazi da se ne gubi pred očima taj taksist. Od Isusa vratiti se starom griješnom životu veoma je težak grijeh. Ne treba se osvrnuti natrag, jer to, na primjer, kod nekih ovisnika, droga, alkohol, često znači vraćanje se na stari način razmišljanja i življenja. Nema naprijed. Idemo za Isusom Kristom. I onda, ako iza naših leđa možda ima nečega što nam smeta. Gledaj naprijed. Tamo je veća vrednota nego što je zlo iza leđa. To moramo vjerovati. Znači. Bilo što je bilo, znači Isus je daleko veća vrednota od svega što je iza nas. Onda ću slijediti tu vrednotu. Zadnja rečenica, nije dostojan kraljestvo Božjeg, jest negativna formulacija, čak i nekako prijeteća. Ipak govori o kraljestvu Božjem. U tom egzistencijalnom kontekstu učitelj je tako završio. Ali mi smo iza te situacije, u uskrslo vrijeme. Mi imamo pravo, imamo dužnost ovako razmišljati kako smo tu vidjeli, kako zapravo Isus sugerira i pokazuje daleko na viši nivo nego što su ovi razumjeli, znači ovi 3 ljudi koje su sreli. Poslije Isusove smrti i uskrsnuće, on ima gdje položiti svoju glavu. Ima, u meni. Ne misli se na kamenu crkvu, nego na hram našega tijela. I ovo položiti, nasloniti, jest ono iz Matejevog evanđelja, i evo, ja sam s vama, svakoga dana do svršetka svijeta. To je punina u ovome svijetu. Ja i Isus Krist. To je ovozemaljska punina. Biće još i nešto više u nebu, ali ovdje to je punina, najviše što se može postići. To pak znači, ako imamo puninu, da nismo mrtvi. Živi smo. Misli se na komunikaciju sa Bogom i sa bližnjim. Ne znamo sa svakim bližnjim sve najbolje, ima i zlonamjernih, u nama ima nekih problema, ni sa Kristom 100%, ali 80%, 90%. Jer je u nama, da nas ne voli, ne želi, ne bi ostvario ni uskrsnuće, ne bi ostvario ni Euharistiju. Euharistija ima cilj da ima kontakt s nama i mi s njim. Znači, nismo mrtvi. Ni onda, ako moramo reći da smo smrtnici i treba preći kapiju smrti. Izvor života se zato utjelovio da život imaju i da ga imaju i izobilju. Sad moramo reći da vrlo malo ovisi o nama, jedna žila u mozgu i gotovi smo, ali punina života je u meni, Isus Krist. I može biti bilo kakva situacija, ta punina ne prestaje za mene. To je Očeva volja da ja osjetim, da držim uvijek u svijesti i da živim, da imam puninu ovdje na zemlji. Poslije će doći i okolnosti i tijelo će se pretvoriti, drugačije ćemo razmišljati u nebu, daleko otvorenje šire prema Bogu, ali moram vjerovati da je punina u meni. Imamo izobilje, u nama stanuje. Zato katolik zapravo ne zna gledati natrag. A pred mnom je ogromna vrednota, božanska. Idem za njim. On sa svojim gospodarom hoda naprijed, zbog psiholoških razloga, da tako kažemo, zbog grča savjesti, mozga. U duhovnom bolu se događa da se ponekad okrećemo natrag. Ali to je nešto drugo, ne o ovome govori Isus. To se može dogoditi.
boli kad mislimo natrag i što više stari čovjek, onda uvijek dolaze te stari misli, jer naprijed baš nema puno, a iza nas ima puno stvari, Znači, mijenja se situacija i mjesto, psihološko mjesto u čovjeku. Ali je to medicinalnog karaktera, jer daleka je veća radost da sa Isusom idemo naprijed, sigurno prema Otcu. Opet naglašavam, bilo šta je iza mene. Sad je nešto ekstremno. Da je Hitler prihvatio Nirnberški sud i kajao bi se, i kad bi prihvatio osudu, kad bi radio ono što je Isus tražio od njega da se pokaje, to je više nego što je iza njegovih leđa. I onda, kad je ubijao na milijone. Ne znam šta bi dobio, ne želim fantazirati, ali pred nama je daleko veća vrednota nego što je eventualno zlo iza naših leđa. A nemojmo ne misliti na to zlo, nego gledajmo šta je dobro iza naših leđa. Jer i toga ima. Katolik ne smije biti jednostran. Ni onda, ako je eventualno nekim osjećajnim naletima, onda onako uzvrije sve i napadaju te misli i to zlo, šta je bilo, kako je bilo, šta sam učinio, šta su meni učinili, tako dalje. Od toga Isus Krist je daleko veći. I to svjetlo treba pratiti. Svako naše dobro djelo znači da je naša ruka na plugu. Svaka riječ crkve, propovijed, vjeronauk, privatni razgovori, sve potiče na to da se ide naprijed i da ostane blagoslovi za naših ruku. Sakramenti isto, ispovjed, pričest, daju svjetlo duši. Treba samo slijediti Isusa i činiti dobro. On je tu i vječno je u nama. Tko to ne prihvaća ili se dvoumi toj istini, taj okreće se natrag. To nije dobro. Taj je mrtav. U smislu da mrtvaci pokapaju mrtve. Mi smo živi. Isusu Kristu, zato nas je izabrao, zato gledajmo uvijek naprijed, to se odnosi na moral i na vjeru, da slijedimo njega. I sigurno da će imati zadovoljstvo, naš život je krenuo na dobar put, ili je od početka na dobrom putu, znači, i znamo ta dobra djela sabrati, pokazati sebi, pokazati Isusu i pokazati eventualno skromno, jednostavno i drugima. Tako se vodi život, vidiš kako smo to doživjeli kroz desetljeća, na primjer. Evo ti sine ili unuče, isto tako izvoli raditi. Postoji još jedna dimenzija onoga slijedi me. Pravi sadržaj te Isusove izjave poslije njegovog uzlaska u nebo jest da naš život bude poziv. Slijedi me. On živi ovdje na zemlji po meni. Znači, kršćan, vjernik mora tako živjeti da kad se pogleda, slijedi ga. Dobar je. U ovoj meditaciji učitelj želi graditi na ono iskustvo koje smo i mi doživjeli. Imamo sasvim konkretno. Kada smo naveli nekoga, na primjer, na neko dobro, kada smo pomagali i vidjeli kako se podigao onaj kome smo to i to učili, kada naše trijezne upute, smirivanje osjećaja donijeli mir, oproštenje, neko rješenje napete situacije. Dogodilo se već više puta u našem životu da sa pažljivošću, marljivošću, sa požrtvovanošću, životnim primjerom uspješno potakli brata na ono slijedi me. Imali smo sigurno iskustvo. Ne trebamo onako baciti na stranu, pa to je tako uspjelo. Ne, u toj situaciji baš sam ja tamo bio, možda nisam mislio na Isusa koji je u meni, a i u meni, i djelovao sam dobro. To treba jako cijeniti. Ne onako preći, onda dolazi nekakvo zlo, pa onda to me pogodi i onda sam rasprošena i tako dalje. Treba sakupiti u sebi dobre čine, doslovce neke dobre čine, kad udari nešto, da znam, evo, udario je mene, ali to zlo je samo 50%, a 50% je dobro što sam ja napravio. Znači, realno gledati svoj život,
a nekako osjećaju ili neki drugi ljudi baš su tako htjeli, pa onda pucaju na mene, pa da osjetim se loše. Loše se osjećam. Ali ja sam ostvario nešto dobro sa Isusom Kristom. To moram imati pred očima, jer inače nisam realan, nego se gubim u svojim osjećajima. Znači, ta djela su bila naša, ali ujedno i Isusova. Jer u ovome svijetu uvijek zajedno radimo u svemu što je dobro, jer je on položio svoju glavu u našem živom hramu, tamo našao pravo utočište. Nemamo pravo ni u kakvoj životnoj situaciji izgubiti se u nekakvom zlu. Može se doslovce psihološki dogoditi se 1 dan, 2 dana, 3 dana, ali moramo se znati izbaviti, a to tako možemo da vježbamo, tamo si napravio dobro. I ta dobrota uvijek postoji pored toga zla. Sve je od mene ili od drugoga. Ali postoji. Napravio sam sa Isusom Kristom. I to je svjetlo. Ovo može biti mrak, ali ovo je svjetlo. I to čovjeka diže iz te situacije. Još nešto, kada 1000 puta ponavljamo sa jednim malim djetetom da nauči nešto, onda ponavljamo s njim ono što Isus želi zasaditi u njemu. Znači, 1000 puta. Isto se odnosi naše odrasle odnose. Ponavljanje, produbljenje, ono dobro što prenosimo drugima 1000 puta. Ravno mjesto, povrh glave mi one kolege, ja? Ali 10 puta, 20 puta, 100 puta, imam pravo zaobići ga. Imam pravo ostaviti ga. Imam. Ali malo mislimo i na to, ako 400 puta smo ponovili, možda ima nekog rezultata. Ja bi pak to rekao, kako smo stigli do 500, onda malo razmislimo da li hoće prihvatiti to. Znači, ali ima smisla raditi. Znači, stalo kao sa malim djetetom. Ne odajem ispovjednu tajnu, jedan mladi otac ušao meni, kaže, vrlo je nervozan, kaže, 100 puta sam rekao djeci da to napravi i dijete ne radi. Onda sam ja rekao, gospodine, ne treba reći, nego s njim zajedno ponavljati. I onda 10 puta, 20 puta, 30, 41 puta je napravio dijete, došla navika i onda je tako radila sve dalje kroz cijeli život. I posle mi se vratio ne znam koliko mjeseca i rekao, imali ste pravo. Znači, ne treba reći, nego zajedno raditi s njima i dođe se do toga. Ne kažem, ima ljudi, prijašnji gospodin biskup Slavko je govorio o sjemeništu dok je radio, ima ljudi koji su kao teflon. Ne lijepi se ništa za njih. Ima takvih. Sad, ima prisile da se mora s takvim živjeti, ili može se zaobići, birati drugoga, ali ima, nažalost, takvih ljudi. Znači, time vodimo njih do trenutka kada će i sami prepoznati da su određeni da budu svjetlo u njihovom krugu i tako da se širi kraljevstvo Božje. Nismo samo mi pozvani i nije samo u nama položio glavu Isus Krist. I u drugome hoće. Sa oproštenjem i sa tim diktatorima je to htio. Što su ga odbili, to je drugo pitanje, ali Božja je volja bila i u njemu treba položiti, to je da se rodi u njemu Isus Krist. To su druga pitanja, kako je odbio ili nije. Svaki čovjek je zato pozvan da njegov život bude takav, kao što naš, slijedi me. Kad neko pogleda, dobro je ovog čovjeka. Kao što kaže dijete, dobro je oca slijediti, ne znam, baku, majku, bilo koga, dobro je slijediti, jer imam nekakve stvari. Malo i drugačije živi, svaki čovjek drugačije živi nego roditelj je, ali dobro je slijediti. Znači, gornja 3 dijaloga nisu usmjereni samo apostolima, nego i nama, koji smo se priključili ili koji se još žele priključiti njemu. Očeva volja je odlučila u naš prilog kada su nas krstili. To je najvažnije, ali ja uvijek inzistiram na Euharistiji, jer to je nama blisko, ispovijed. Tamo stalno osjećamo da dižemo se sve više i više sa Isusom Kristom. Mi smo pred našim Bogom prikladni da pozovemo druge ljude slijediti otkupitelja. I kad ima nečega u našem životu, mi onda ne smemo biti cinični. Znači, bio sam ovakav ili onaj drugi čovjek, pokušat ću i njega malo pozvati na to da malo drugačije živi. Znači, ne budimo cinični prema sebi, a ne budimo cinični ni prema drugima.
Pokušajmo. Kaže, ima ljudi koji treba zaobići, ostaviti, jer ne može se s njima jednostavno. Sasvim je sigurno da je Sin našao svoj dom u nama. A idemo u crkvu, ispovjedamo se, molimo se. A to je sadržaj svega što radimo. Znači, to Isus jako cijeni. Ništa ekstra ne traži od nas, nego izvršavanje dužnosti. Život se sastoji kao mozaik od malih kocki. Da tamo stavim jednu ciglu, da li bi se u mozaiku lijepo izgledao? Pa ne bi, ne to bi bilo nešto strano. I rijetko se događa da imamo nešto ogromno da napravimo u svom životu. Ne treba. Nego pekar 50 godina peče kruh u tom kravu. To je blagoslov. Domaćica 50 godina drži u redu kuću. Dolaze kući, sve je u redu, hrana, mir, onako domaći osjećaj, sve. To je divno, to je više nego Nobelova nagrada. Znači, ovakvim prosvjetljenim mislima i radošću oblikujemo naše dane, u njima ljude koji su nama poslani. Poslan sam da preko mene sada slijede Isusa Krista. I još će se učvrstiti naše pouzdanje u Sina čovječega. Imaćemo iskustvo da je naša ruka uvijek na plugu, gledamo natrag, nego ostvarujemo vrednote i druge ljude vodimo sa sobom. U ovom društvu je to teško, ali mislim da svako može reći, dogodilo se s njim to u obitelji, u širom krugu obitelji, ulica, soliteri, ne znam ja, radno mjesto. Ima ljudi koji nisu sa nije svako slušao, ni onaj koji je bio s njim. A vidio je čuda, propovjedi, sve je vidio. Šta je falio to ljudi? Govorili smo o tome. Nije pitanje šta je on htio, nego nije htio Isusa. To nije put. Ima takvih ljudi. Ali moramo cijeniti ono što radimo sa drugim ljudima i preuzimamo to. Znači, takav realan način promatranja života pomaže da ne izgubimo radost i svjetlo života, kao što ni Isusu nije mogao Juda slomiti unutarnji svijet i pouzdanje u Oca. I na križu ima takvu snagu i unutarnje svjetlo da se okrenuo desnom razbojniku. Malo smo nazebli i koronavirus, zatvorimo se u sobu i patimo i tamo smo i sami, ostavite nas. A Isus kako je patio na križu? Sad ne želim to govoriti da kako ima koronavirus, onda ostajem kući normalno, da ne bi širio to. Ali on u svojoj patnji imao je takvu duhovnu snagu i svjetlo da se okrenuo desnom razbojniku i u njemu palio svjetlo. Taj je prihvatio. O lijevome nemamo ništa. Taj je psovao njega prije i gotovo ništa se ne govori o njemu. Imamo pravo izbeći jer Isus nije rekao ni jednu riječ lijevom razbojniku, ni onda kada je psovao. Ali desnome okrenuo se. Taj je bio otvoren. Znači, mi ne moramo otići na križeve, ali ima nešto drugo. Sam napor je u sebi vrednota i onda, ako privremeno ne vidimo rezultate, ono privremeno je vrlo teško 10, 20 godina, 30 godina za pijancem i nema rezultata. Ima. Ustrajali smo, rezultat smo mi. Prvo. Onda je taj drugi. Jedna osoba malo dalje u obitelji mojoj imala je muža, nije pijanac bio, nego onako pomalo okrutan. Radio on je donio i plaću nije dao ženi, jer žena je bila doktorica, pa ima dovoljno za 4 djece, znači ne treba dati ništa, ali onako ti ovakva, ti onakva, nešto u novinama, ispitaj samoga sebe, jesi li dobra žena ili nisi te površne stvari. I onda jedan put se tužila meni da možda bi, ono što se kaže, od kreveta, od stola. I onda sam ja rekao, možete to napraviti sa 4 djece, ne znam kako ćete to napraviti. Ali ako izdržite, onda ćete moći čak i Bogu gledati u oči da si dao nešto teško, ali ja sam izdržala. Jer inače sve će biti ok, naprimjer podići će i djecu, ali jedanput je nasukala u svom životu. I to će uvek onako biti, ostavila sam muža.
Kažem, ima mogućnosti u crkvi da se može ostaviti. Tu nije bilo ništa teško, nego neki osorni, onako, mali ker koji stalno griže oko sebe. Znači, to, ako hoćete izbjeći, onda izdržite. I izdržala je. I mogla je reći bilo kome, sad je već umrla, i u oči Boga je mogla gledati i rekao, ja sam izdržala, ti si to dala, ali ja sam to napravila. Znači, to je onaj unutarnji sadržaj koji čovjeku na kraju, kako se stari čovjek sve više uviđa dobre stvari i lijepe stvari, znači da to više vrijedi možda od novaca, od karijere i ne znam od čega. Kažem, ovo je jedan divan primjer. Ne mora se tako. Ako jedan čovjek zbilja ne prihvaća sve, teflon je u tom smislu, ne mora se prihvatiti stalna trpnja pored takvog čovjeka. Ali, kažem, ova je to prihvatila i napravila je. I što više, 4 djece vidjeli su, mama je to napravila. Onda možemo i mi napraviti. Ne znam da li shvaćate, slijedi me. Ona je napravila, teško je bila, ali slijedi me. I sad djeca su isto tako, kod jednih ima problema, ali njezina čerka, znači drži se, jer vidjela je majku. Da je majka otišla, onda bi ona rekla, pa tako kako majka, tako ćemo i mi. Znači, shvaćate svjetlo. Ali kažem, ima i mogu druge alternative, jer ako sekirom tjera ženu, kao što mojoj majci majku, muž je ono vrijeme, znači, onda treba ostaviti gotovo, pa to se ne trpi. Znači, ove večeri, ako pak je moguće svakoga dana, pomalo ispravimo naše misli po tome što je tu govorio Isus. Slijedi me u moralnom dobru, nemoj gledat natrag, idi za mnom, ruka ti je uvijek na plugu i samo gledaj dobro. Doći će zlo, ali pored tog zla ima i dobro kao u mom životu. I to se ne smije popustiti, jer imam jednu drugu, opet ne dajem ispovjednu tajnu, jer stalno govore da ne vredi ništa. A onda ja stalno ispovjedam, vidite, ovo, ne govorim vam o grijesima, nego to su životne situacije. To je drugo od grijeha. Znači, nego gledajte ovo, to vi radite. 10 riječima radite. A zašto niste vredna? Recite mi, ubedite me da niste vredna. Onda tako, jer kad otiđe kući, onda odmah se suočistimo. Sad, možda je popustila u nekom trenutku i onda taj osjećaj godinama stalno bombardiraju i onda tako se osjeća, ali jedan svećenik pokušava izvući, vjerujem i kad ide kod drugog svećenika, da pokušava izvući iz nje, da vidi realno. Ne onako kako bombardiraju, subjektivno i ti si to. Nego realno vidjeti da dobrota postoji. Znači, reflektirajući naš život na taj način kako razmišlja uskrsli o nama. Pokušavamo dobre stvari, ne? Jeste, bilo je možda negdje tako dalje, ali svaki dan kad idete tako, a ovoga ću srediti, ovoga ću poniziti, tamo ću nešto zlo napraviti, ovo ću ukrasti, ne znam, gdje je to? A nema toga. Uvijek dobro namjerno, ne? Ako pak se pojavi obrani, da natrag nekako ide kako nije Isus radio, mada mi je to uvijek pitanje, da na nečnoj pijaci vidimo Isusa kako uzima uže i onda ruši stolove i udara te prodavce, znači, to mi je uvijek nekakva zanimljiva slika, ne znam gdje složiti njega, znači, takvog besnog Isusa, znači. Ali mi činimo dobro. Gdje je zlo? Negdje se pojavi eventualno zavist, napad, pa onda uzvraćam, akcija, reakcija i gotovo. Ali činimo dobro. Pa pazimo na to, znači da gledamo sebe sa očima uskrsloga. On je našao u nama veoma lijepi dom. Pa pričestim se, čista je relativno duša, ili sam čak i bio na ispovjedi, onda sam čist. Šta ima protiv mene? Položio glavu meni. Onda je našao, znači, svoj dom kada smo pristupili pričesti. Isto tako je važno, naročito ovim našim okolnostima, važno da i ljudi nađu blago u nama.
To je teško izdržati jer su se prvi, drugi, treći iza mene je drugačije radi, a ja ovako. Znači, ali ako i padnemo negdje, ali dalje taj način života. Vidjet ćete, isplati se i mislim da imate svi tu takvo iskustvo, da ste već to vidjeli. Znači, plemeniti će slijediti naše stope, preko nas pak onoga koji je polio svoju krv za sve nas. I oni moraju biti takvi u kojima će Isus nasloniti svoju glavu, jer su pravi dom za Boga. Ako sa nekim ne znamo tako, onda ostavimo Isusu. Pa valjda će Isus nekako naći. Ja više ne mogu tako nešto napraviti. Pokušao sam 10 puta, ne moram 20 puta. 10 puta, 5 puta u toj situaciji. Pokušavala sam, evo ne ide. Onda će Isus nekako s njim nešto napraviti. I na kraju, znači, samo bi ovo želio reći da gledajte realno sebe sa Isusovim očima i onda citiram njega, i to je istina, blago vašim očima jer vidite i ušima jer čujete ono što treba čuti. Hvala vam. Neko pitanje eventualno, onda ćemo se pomoliti. Ako uvijek sad to kažem, ako ne morate vijesti otvoriti, onda sad čekajte i malu muziku i to će čovjeku malo naposljeći i vidjet ćete divne stvari na čovjeku. Jer to je Isus rekao da se je čovjek divan za njega. Dobro. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome, bijaše na početku, tako i sada i vazda, vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I hvala lijepo što ste došli.